Cijenjeni gledatelji, ljubitelji sporta, srdačan pozdrav, upravo je počeo novi niski start. I ovoga ponedjeljka za vas smo pripremili sportske novitete, pred vama je 30 sadržajnih minuta. Evo kako smo sklopili taj mozaik. Džudašica Ena Žokvić i šahist Ante Brkić, najbolji sportaši Vinkovaca u 2015. odlučila tako prosudbena komisija u izboru kojeg je i ove godine organizirala zajednica sportskih udruga Vinkovaca i Novosti DOO. Svečano proglašenje održano u Vinkovačkom gradskom kazalištu Joza Ivakić. A u Hrvatskom domu u Vukovaru upriličena svečana dodjela priznanja i nagrada najboljim vukovarskim sportašima i sportskim kolektivima za prošlu godinu. Laskavi epiteti pripali odbojkašici Marijeti Majer i veslaču Mati Brantu. Iz sportskog koktela izdvajamo značajne pobjede vukovarskih odbojkaških klubova i minimalan poraz rukometaša Spačve u Rijeci, a donosimo i pregled ostalih važnijih sportskih događaja iz proteklog vikenda. Malo nogometaše Vinkovaca u sjajnoj atmosferi Lapovačke dvorane u prvoj utakmici osmine finala Kupa Hrvatske porazili Kijevo. Na subotnji kninski uzvrat putuju s 4 koraka prednosti. Zajednica sportskih udruga grada Vinkovaca i Novosti DOO i ove su godine organizirali izbor i proglašenje najboljih vinkovačkih sportaša i sportskih kolektiva. Svečana dodjela priznanja i nagrada održana je prošle srijede u gradskom kazalištu Joza Ivakić, a među ovogodišnjim kandidaturama našlo se 47 nominacija u 9 kategorija. Krenimo redom. Najboljom perspektivnom sportašicom grada na Bosutu u prošloj godini proglašena je Magdalena Đekić, članica bacačke sekcije Atletskog kluba Cibalija, koja je tijekom 2015. godine, što u kladivu, što u disku, osvojila čak 8 odličja s natjecanja nacionalnog predznaka, dakle na prvenstvima Hrvatske ili Kupu Hrvatske. Sve je krenulo na zatvorenom prvenstvu Hrvatske u Splitu. Prva medalja je bila ta u Splitu, drugo mjesto. I onda smo naravno naporno trenirali svaki dan i eto, trud se isplatio, vidimo, i evo, to je to. Sjajni rezultati otvorili su Magdaleni mogućnost nastupa i pod reprezentativnim stijegom. Fantastičan je to osjećaj, priznaje. Je, predivan osjećaj onako u hrvatskom dresu, još ako osvojite medalju onak sa hrvatskom zastavom, vaša himna, predivan. I najbolji perspektivni sportaš Vinkovaca stiže iz Atletskog kluba Cibalija, u kojem ne odgajaju samo vrhunske bacače. Dakle, ja sam Marko Kolak, treneram u Atletskom klubu Cibalija Vinkovci od 2011. godine. Prošle godine osvojio sam 3 zlata, 2 u Zagrebu, 1 u Rijeci. Govorimo samo o prvenstvima Hrvatske. Tako je. Zanimljivo, 2 zlata osvojio je u trkačkim disciplinama na 400 i 600 metara, čemu je Marko pridodao i jedno zlato u skoku u dalj. Polivalentan sportaš nema što. Koje su mu discipline draže? Skakačke. Više volim dalje. Mladi slakovački talent voli i trenirati, čini to redovito, s velikom voljom i entuzijazmom. Ekipa u klubu je naravno super. U tjednu treniram 4 puta. I onako treninzi su dobri, naporni. Znači stalno relacija Slakovci-Vinkovci? Tako je. Tko taksira? Tata. Ivana Peršu nitko ne mora nikamo voziti, vozi se sam. I to na biciklu. Član Vinkovačkog Sokola, najbolji je vinkovački sportaš s invaliditetom, 2015. godinu pamtit će po mnogim blistavim trenucima. Nastupio sam bio na svjetskom prvenstvu u Švicarskoj, zauzeo 14. mjesto na utrci kronometar. Bio sam najmlađi također natjecatelj, preko 300 natjecatelja, 48 zemalja je bilo. Nastupao sam na međunarodnim trkama po Mađarskoj i tako. Na Europskom kupu za osobe s invaliditetom u Beogradu sam bio na cesti 5. a na kronometru 4. I također sam na tom Europskom kupu sam ispunio normu za reprezentaciju kako bi mogao nastupiti na takvim velikim natjecanjima kao što je svjetsko prvenstvo i još mnoga natjecanja koja me očekuje. Koliko dugo u biciklizmu? Pa evo, 5 godina. Kako je sve počelo? Pa od malena najviše zbog zdravlja i nekako me to privlačio, taj sport dosta je onako puno adrenalina ima i onako svega baš. Svega baš u sportskoj karijeri prošao je Milorad Vučinić, dobitnik nagrade za životno djelo. Pola stoljeća u sportu, jedna od košarkaških ikona grada na Bosutu.
Dakle, nagrada za životno djelo u rukama je Milorada Vučinića, poznatog glasovitog vinkovačkog košarkaškog trenera. Čestitke na tome. Pljesak na otvorenoj sceni, sve rekao. Koliko znači ovo? Pa puno mi znači. Iznenađen sam. Zahvaljujem svima koji su me nominirali, koji su me izabrali. I puno mi je srce, jer 50 godina sam u klubu, osnivač sam kluba ovoga i jako mi puno znači. A moram se prisjetiti i oni ljudi koji su osnovali klub, čiji Tomo Kovač, Balaž Ivan, Jurčić Ivan, to su ljudi koji su utrli put u košarku i njihove ideje sam ja provodio i ja sam zaista sretan. Mnogo toga prošlo je kroz vašu radionicu? Puno. Od najmlađih godina, od 10 do 30 godina, ne znam koliko selekcija, koliko generacija sam izveo, ali ja sam presretan jer su svi svoji ljudi, svi su na položajima, poznati su ljudi, kako u Vinkovcima, tako van Vinkovaca, i to mi je najveće zadovoljstvo. Uvijek kažete, vama je prvenstveno bilo od njih napraviti ljude, tek onda košarkaš. Jeste, to je prvo i osnovno, to nas je naučio Balaž i Kovač i Jurčić. Oni su uvijek govorili prvo ljudi, a onda sportaši. Jednoga dana možda nagrada za životno djelo očekuje i Josipa Mečića, stratega rukometnog kluba Spačva, koji je proglašen najboljim vinkovačkim trenerom u 2015. godini. Spačva je već niz godina standardan i stabilan premijer ligaš, što ovisi i o treneru. Pa svakako da ovisi, ali ova nagrada i zasluga je prvenstveno mojih igrača, stručnog stožera, pomoćnog trenera koji je tu kad mene nema, uprave koja je jako mala, ali je, mislim da je jedna od najjačih uprava što se tiče svih sportskih kolektiva u gradu Vinkovcima. Teško nam je, borimo se, ali kažem, taj uspjeh koji sam ja dobio nakon dugogodišnjeg rada kao trenera, mislim da je to kruna svega. Dugo ste već trener u Spačvi? Pa ja sam u Spačvi 9. godinu trener. Znači od onog trenutka kad smo igrali treću ligu, pa drugu ligu, pa prvu B ligu, evo sad smo 4 godine, u stvari 5 godina već stabilan premier ligaš i nadam se da će nagodno biti 6. godina. Što bi Spačvine rukometaše ponovno proguralo u najužu konkurenciju i za sljedeći izbor najboljeg muškog sportskog kolektiva u Vinkovcima? Taj epitet, zahvaljujući prošlosezonskom 6. mjestu u prvenstvu Hrvatske, ponijeli su ovom zgodom. Pa lijep je osjećaj, dečki su se stvarno prošle godine trudili, radilo se odlično, tako da mislim da smo i zaslužili ovu nagradu, samo se nadam da ćemo ove godine još taj plasman malo i poboljšati. Godina je bila izuzetna, kako ste završili prošlu godinu, odnosno prošlu polusezonu, tako ste nastavili i u drugom dijelu 2015. Tako je, nastavili smo, moram reći, dosta dobro, očekujemo plasman još više nego što smo protekle godine ostvarili i u biti to je to. Ekipa? Kako diše? Ekipa je odlično, svi se dečki slažu, dobili smo jedno pojačanje, Marko Karaula, odličan dečko i nemamo razloga misliti da će nešto loše biti. A najbolji ženski sportski kolektiv je odbojkaški klub Vinkovci, koji je prošle godine ostvario plasman na 5. mjesto u nacionalnom prvenstvu. Branimir Gali je predsjednik i to dugogodišnji ženskog odbojkaškog kluba Vibro Beton, pa onda Vinkovci, prije toga i Cestrad, prije toga i Ante Portas i tako dalje. Prošle godine 5. mjesto u prvenstvu Hrvatske, sjajan uspjeh. Ovo ste lijepo rekli. Promijenili smo puno glavnih sponzora koji su sufinancirali taj klub. Nažalost, sad smo Vinkovci, a ne nažalost što smo Vinkovci, nego nažalost što više nemamo glavnog sponzora. E sad gledajte, mi smo već 20 godina u prvoj ligi i 10 godina smo najbolji ženski sportski kolektiv. Mogu vam reći, održati nivo u vrhu hrvatske odbojke, a to znači među prvih 8, to je prva jakosna skupina, mi smo već godinama među 5-6 najboljih klubova u Hrvatskoj, je izuzetan napor, ali ono što je bitno, mi to uspijevamo rješavati na taj način što imamo jednu od najboljih škola odbojke u Hrvatskoj. Mladost i Vinkovci imaju dvije najjače škole odbojke u Hrvatskoj. Stoga nema zime za prvoligašku budućnost ženske odbojke u Vinkovcima. Sadašnjost je doduše rezultatski malo problematična, ali skloni smo vjerovati da će vinkovačke odbojkašice kreirati malo sportsko čudo, pa i dogodine ostati član elitnog razreda. Šanse da ostanemo u prvoj jakosnoj skupini normalno postoje i sad ćemo vidjeti koliko su snaži i koliko smo jaki, da i u ovakvoj teškoj situaciji
se na neki način opet zbijemo, da sredimo redove i da probamo ostati u prvoj jakosnoj skupini. Pazite, mi smo tu 20 godina. Bilo bi strašno da sad ispadnemo u niži rang, što si nećemo dopustiti. Ostaćemo mi prvoj jakosnoj skupini, budite bez brige. U konačnici najboljom sportašicom Vinkovaca proglašena je džudašica Ena Žokvić, članica džudo kluba Vinkovci, brončana s prošlogodišnjeg prvenstva Hrvatske. Evo za početak, kakve su emocije danas bile na ovoj svečanoj dodjeli? Prvo su mi se noge tresle, a onda, ne znam, samo kes od uha do uha i, ne znam, odličan osjećaj. Lakše na tatamiju ide, jel? Da, definitivno. Da čujemo, 2015. kakva je bila? Pa odlična, ali nadam se da će ova biti još bolja. Na primjer, rezultati kakvi su bili? Pa bili su dobri, ali mogla sam još više, ali eto, ne znam, tipa na državnom barem mogla sam, ne znam, bolje proći, ali eto. Puno rada stoji iza svega ovoga. Koliko dugo u džudu? Ovo je 12. godina. Prisjeća se Ena i početka ljubavi na prvi pogled, koja eto traje već više od desetljeća. Uvijek sam bila malo živahnija, ali i muškastija. Da me mama kao, aj, koji ćemo sport borilački. I onda nekako judo, aj, možda neće se toliko ozlijediti, a možda će ti biti zanimljivo. I onda tako, prvi, drugi trening i na kraju ne mogu sad bez treninga uopće. I tako 12 godina? Da. Posebna zahvala je bila roditeljima? Da, zato što, pošto nisam iz grada, pa moraju me vozati na treninge i ulagati u mene i kupati mi sportsku opremu i bodrit me, pa i oni su zaslužni za uspjeh. Najbolja sportašica Vinkovaca je iz Nuštra, a najbolji sportaš iz Starih Mikanovaca, šahovski velemajstor Ante Brkić, član šahovskog kluba Vinkovci. Iz Ante Brkića je sjajna godina, malo ćemo je rekapitulirati, svega je tu bilo i domaćih sjajnih izdanja, inozemnih također. Pa dobro, ja bih rekao da mi je najvažniji rezultat ipak prvenstvo Europe. Znači sam plasman na svjetski kup gdje sam igrao sa 128 najboljih igrača na svijetu. To je ipak nešto posebno i to je malo Hrvata u svojoj povijesti uopće uspjelo. A ja sam eto uspio prvi puta s tim da sam još mlad, tako da ja se nadam da će još koji puta biti šanse za takav plasman. Evo, to je bila sjajna preporuka, sjajna legitimacija za ovo što se danas dogodilo. Pa je, da. Tek sam u stvari neki dan saznao preko novina da sam proglašen i eto, meni je drago. Koliko to znači kada vas prepoznaju u vašoj sredini? Pa ja mislim da to jako puno znači. To je jedan stvarno dodatan poticaj da se bude u stvari još bolji. A bolji se uvijek može biti. Možete bolje i od ovog drugog mjesta, nedavno osvojenog na prvenstvu Hrvatske u Poreču, i 2016. je sjajno krenula. Ma je, krenula je ono, skoro nije moglo biti bolje. Ali eto, imali smo isto boda, čovjek imao četvrti bolji kriterij od mene, onako peh, ali opet drugo mjesto je sjajno, tako da nema. Čestitke Zdenku Kožulu, čestitke Anti Brkiću, što je sljedeće? Sljedeće je Open Skopje u 4. mjesecu. A u međuvremenu? A u međuvremenu treninzi. Neki od blistavih trenutaka vinkovačkih sportaša zabilježeni su i fotoobjektivom, a u tradicionalnom izboru sportski trenutak, prvo mjesto za najbolju fotografiju radnog imena, ovo je Aurelija, osvojila je Ana Crnajić. A sada hitamo u Vukovaru, tamošnji Hrvatski dom. Ondje je pak održano svečano proglašenje najboljih u vukovarskom sportu. Podrazumijeva se valjda da je tom događaju nazočila i naša ekipa. Najboljom perspektivnom sportašicom izabrana je Hermana Dermiček, članica kluba dizača Utega Vukovar, koja je u prošloj godini osvojila 3 naslova državne prvakinje za mlađe kadetkinje i juniorke. Naravno da je stoga proglašena i apsolutnom pobjednicom državnih prvenstava. Gotovo nevjerojatno zvuči podatak da je tijekom 2015. godine Hermana čak 61 put postavljala nove rekorde za mlađe uzraste, a na kupu Europske unije, održanom prošloga lipnja u Rimu, branila je i boje reprezentacije Hrvatske i pritom osvojila 4. mjesto. Što ju je uopće privuklo ovom sportu koji nije uobičajen za djevojčice? Pa upravo to što je neobičajen za djevojčice. I što su me svi potakli da idem na taj trening. I brat je, čini mi se, bio u klubu? Da. Ali on se ispisao, nije mogao jer on ima problema sa nogama. 14-godišnji košarkaš Filip Bjelanović proglašen je pak najboljim perspektivnim sportašem Vukovara. Njegove izvrsne izvedbe pod obručima u dresu Hrvatskog košarkaškog kluba Vukovar rezultirale su pozivom iz Cibone, za koju je odigrao pripremni turnir u Mađarskoj. Kako je do toga uopće došlo? Pa
to je valjda kad sam bio na državnom prvenstvu sa ovim 99 godištem, pa smo onda poslije toga išli u CDV-u tamo na probu, pa možda su preko toga došli do mene, pa sam onda ošao na taj turnir u Budimpeštu. Eto, tamo sam isto, tamo sam imao neku virozu, sam dobio, ali sam odigrao, 3 utakmice sam odigrao, 4. I imao sam prosjek negdje oko 13 poena, 8 skokova i 3 asistencije. Ovakav bolestan sam igrao bez problema i eto. I spoznao da to nije nešto što ne možeš igrati da. Za Cibonu. Da, ma bez problema. Najbolja ekipa je bez konkurencije u prošloj godini ženski odbojkaški klub Vukovar, čija je kapetanica i najiskusnija igračica Marijeta Majer proglašena najboljom sportašicom grada. Osjećaj je predivan, stvarno. Velika je čast dobiti ovakvu nagradu, posebno na području grada Vukovara. I evo, kao što sam i rekla kad sam primila nagradu, mislim da je ovo velika motivacija svim sportašima, mladima, perspektivnima, da bar dosegnu ovu nagradu. Motivacija za vas daljnja? Pa je daljnja, da, naravno. Evo, za ovu godinu nagrada je za sportašicu Vukovarsko-srijemske županije, tako da uvijek ima motivacije za dalje. I ženski odbojkaški klub Vukovar je danas u prvom planu. Da, dobili smo nagradu, evo, iskreno ne znam koji put za redom u gradu Vukovaru, ali mislim da smo jedini prvoligaški klub u gradu i da je ova nagrada opravdana i ove godine. I sjajno gurate ove sezone, već ste praktički u prosincu osigurali ostanak u prvoj okosnoj skupini i ne samo to, idete u borbu za prvaka. Pa teoretski smo osigurali tek u prvom mjesecu kada smo dobili bod protiv Nove Gradiške i sada smo da u doigravanju za prvaka Hrvatske. I? Pa dobar je osjećaj, potrudit ćemo se pa ostvariti neki dobar rezultat. Prioritet nam je bio da budemo među te prve 4 ekipe, a sada dalje sve ostalo je super. Laskav je epitet namijenjen najboljem sportašu grada Vukovara pripao je pak Mati Brantu, članu Hrvatskog veslačkog kluba Vukovar, četvrtoplasiranom s prvenstva Hrvatske u samcu, osmoplasiranom sa svjetskog prvenstva održanog u Bugarskoj. Je li godina bila uspješna u skladu s očekivanjima? Pa mogla je bolje, uvijek može bolje, naravno uvijek se cilja na to zlato osvojiti i svjetsko zlato, na kraju otići na olimpijadu, vidjeti kako je tamo. I tamo se boriti za medalju, to je bio vrhunac. Mato je uz brata Haralda, Luku Kolara i Marka Kunca član vukovarskog četverca na Pariće koji je prošle godine doveslao do bronce na prvenstvu Hrvatske. Za neupućene, što je to četverac na Pariće? Pa to je četverac na Pariće, vam je disciplina u kojoj 4 veslača, svako ima 2 vesla, lijevo i desno, a imate četverac bez, to bi vam bio četverac svako ima jedno veslo, naginje se na svoju stranu. I u tom četvercu na Pariće, jedan od suigrača je i brat Harald. Da, on je sad bio uletio malo da pripomogne nama seniorima i da nam pomogne osvojiti od broncu. I uspjeli ste? Uspjeli smo. I čestitke na tome, kao i Vjekoslavu Karauli, kojemu je ovom prigodom dodijeljeno posebno priznanje za poticanje i promicanje sporta grada Vukovara i dugogodišnji rad u sportu. Posebno priznanje dodijeljeno je i Udruzi za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica, čiji su članovi postigli iznimne sportske uspjehe, čak i inozemnog predznaka. Još jednom čestitke svima uz obilje sportske sreće u 2016. godini. Sutra je u Vinkovačkom gradskom kazalištu na programu i svečano proglašenje najboljih sportaša i sportskih kolektiva Vukovarsko-srijemske županije u 2015. Podrobnije o tome u sljedećem Niskom startu, a u nastavku ovoga sportski koktel. Rukometaši Spačve u utakmici 18. kola Premijer lige poraženi su u Rijeci od Zameta. Domaćin je bio bolji s minimalnih 28-27. Spačva je velikim dijelom utakmice kontrolirala zbivanja na parketu. U 42. minuti Kružićevim pogotkom stigla je do čak 5 pogodaka prednosti 22-17, ali u završnici dvoboja je posustala i ostala za pogodak kratka. U vinkovačkom Premijer ligašu izrazili su veliko nezadovoljstvo suđenjem koje je, smatraju, bilo naklonjeno domaćinu, u čijim je redovima najefikasniji bio Jelušić sa 7 pogodaka. Kod Spačve Mile Mišić zabio je 6, Kružić 5, a Šijaković i Vukušić po 4. Unatoč porazu, Spačva je ostala 7, a u 19. kolu u Vinkovcima dočekuje sastav Umaga, trenutačno petoplasiranu momčad prvenstva.
Odigravanjem utakmica 13. prvenstvenog kola nastavljeno je natjecanje u prvoj hrvatskoj rukometnoj ligi. Županja je na otvaranju druge dionice gostovala u Osijeku, gdje ju je istoimeni domaćin pobijedio rezultatom 29-15. Ništa neočekivano. Osječani su četvrto plasirana momčad lige, a Županjci se nalaze na predposljednjem 13. mjestu. Županja će i u sljedećem 14. kolu gostovati, i to kod hrvatskog dragovoljca. Sjajne vijesti stižu nam s Istarskog poluotoka, gdje su odbojkašice Vukovara u okviru 14. kola nacionalnog prvenstva, posljednjeg u osnovnom dijelu sezone, pobijedile domaći sastav Poreća s maksimalnih 3-0. No krajnji rezultat optička je varka, jer je utakmica bila krajnje neizvjesna. Prva dva seta Vukovarke su dobile na razliku 29-27 i 26-24, a ni u trećem uzbuđenja nije manjkalo. Ekipa Tonka Sabljića dobila ga je s 25-22. Značajna je ovo pobjeda vukovarskog sastava, koji u doigravanje za prvaka prenosi 5 bodova, jedan manje od treće plasiranog Poreća. Treća pozicija primamljiva je zbog toga što u polufinalu izbjegava Marinu Kaštelu, po mnogima najvećeg favorita za osvajanje naslova prvaka. Upravo je Marina Kaštela prvi suparnik Vukovaru u prvom kolu play-offa sljedeće subote u Kaštel Starom. Odbojkaši Borovo Vukovara u 14. kolu druge skupine prve A lige na domaćem su parketu bili bolji od Karlovca rezultatom 3-0 po setovima 27-25, 25-19 i 25-22. Ovo je važna pobjeda vukovarskog sastava u kontekstu doigravanja za plasman u prvu jakosnu skupinu, u koje Borovo Vukovar ulazi s druge pozicije. Ždrijebom doigravanja odlučeno je da će u prvom kolu Borovo Vukovar gostovati kod Rijeke. Odigrano je 16. kolo košarkaške A2 lige Istok, u kojem je slobodna bila momčad Županje. Prošloga vikenda gosti su bili nešto uspješniji, evo svih rezultata. Vukovar vrijednosnice OS Darda 99-73, Osječki Sokol rekord tim 81-89, Strmac Borovo 78-83, Požega Belišće 59-68 i Đakovo Vinkovci 83-72. Na ljestvici vode Borovo i Vukovar s po 11 pobjeda i 4 poraza. U prednosti je ipak Borovo, kojem će se na kraju sezone brisati poraz od vrijednosnica OS Darda, jer ta momčad nastupa izvan konkurencije. Đakovčani i Belišćani su na omjeru 10-4 i tako dalje. Vinkovci su i dalje 9 s 5 pobjeda i 9 poraza, a Županja je zakucana za začelje sa samo jednom pobjedom. Nogometaši Cibalije u subotu su umjesto putovanja u Hercegovinu na bazični dio priprema, koji je, podsjećamo, otkazan zbog racionalizacije klubskih troškova, odigrali 5 utakmicu kontrolnog karaktera u kojoj su ugostili Šokadiju iz Babine Grede. Nebesko-plavi su pobijedili 4-0, a svi pogoci postignuti su u prvom poluvremenu. Strijelci za Cibaliju bili su Mišić, Vitajić iz kaznenog udarca, Mijoković i Turčin. U nastavku je Cibalin stručni stožer na travnjak poslao šaroliku momčad s dvojicom juniora Šubarićem i Kopfom, te dvojicom igrača na probi Korejcem Hunom i Spličaninom Kelezom, koja nije uspjela probiti obranu babogredskog četvrtoligaša. I to nije sve. Prošloga vikenda upriličen je još jedan značajan sportski događaj koji je privukao veliku pozornost. Malo nogometaši Vinkovaca već plasmanom u osminu finala Kupa Hrvatske napravili su sjajan potez, no čini se kako ne namjeravaju na tome stati. U prvoj utakmici osmine finala bili su matematički duplo bolji od Kijeva. Na subotnji uzvrat u Knin putuju s 4 pogotka prednosti. Tribina dvorane Vinkovačke osnovne škole Antuna Gustava Matoša bila je puna. Futsal je apsolutni hit u gradu na Bosutu. Nije drugačije bilo ni u završnici regionalnog nadmetanja protiv Našica i Valpovačke Male Mljekare. Vinkovački ogled gosti su bolje otvorili, gotovo već na zagrijavanju vodili su 2-0. Međutim, do kraja prvog poluvremena Malčić, Tustonjić i Križanović iz deseterca preokrenuli su na 3-2 za domaće. Ipak u 9. sekundi nastavka gosti su izjednačili, ali sve nakon toga bilo je u znaku Vinkovčana, koji su, nošeni podrškom s tribina, u konačnici ostvarili uvjerljivu pobjedu od 4 pogotka razlike. Sjajna utakmica 8-4 na kraju, iako nije dobro počelo. Što se dogodilo na početku? Pa na početku nismo znali kakav nam je protivnik. Počeli smo, napali smo ih zašto smo vidjeli da su došli s manje igrača, pa smo probali iskoristiti to njihovo
Ali eto, dobili smo dva gola nesmetano na početku i kasnije smo se, hvala Bogu, vratili i preokrenuli se u naš korist. Da, pokazali ste kvalitetu, ali i karakter nakon 0-2, preokret u svega nekoliko minuta. Pa mislim da je to sve cilj ovog kluba, što se radi, trenira se i na kraju rezultati sami pokazuju. Je li ovih plus 4 dovoljno za uzvrat? Pa gledajte, u malo mnogo me fucalo je sve moguće, tako da ne možemo reći da je gotovo, idemo se boriti, imamo prednost tu, pa sad ćemo vidjeti. Prva utakmica u novom dresu, kakav je osjećaj, kakva je atmosfera bila? Pa za mene je ovo predivno, prvi puta pred punim tribinama, svaka im čast što sam došao podržati i hvala im. Ovo za njih ide pobjeda. Vinkovci su uz Domagoja Čuka za ovu prigodu angažirali još dvojicu igrača, iskusnog Željka Malčića, španera s prvoligaških nogometnih terena koji nakon razlaza s Goškom iz Gabele čeka novi angažman, te njegova imenjaka Novoselca, sjajnog futsal haklera. Tri dodane vrijednosti više odrazile su se na momčadsku kvalitetu, ujedno i na konačni rezultatski epilog. Kninjani su kući ispraćeni s -4. Pa utakmica je bila korektna, čestitam domaćinu na zasluženoj pobjedi. Rekao bih da smo mi dobro ušli u utakmicu, kontrolirali smo utakmicu prvi 5 minuta, poveli 2-0, imali smo još neki prigoda, ali međutim kao da se taj rezultat malo i pomeo, tako malo smo se kao da smo stali, mislili gotovo je sve. Kasnije smo poslije ušli u nervozu, ušli smo mislim u 8. minuti u 5. akumulirane prekršaje gdje je bilo teško igrati, domaćina malo digla publika, eto. Kažem, malo smo i fizički nespremni, tako da mislim da uzvrat opet, mislim da dajem šanse više nama već njima. Zbog čega? Pa s obzirom da je to put, daleko je, malo će i put, malo dvorana, malo i isto naša publika, tako da dok se oni malo priviknu. Bili smo kratki za dva igrača, kratki smo bili u rotaciji, igrali smo samo sa 6 igrača i mislim da je još jedan igrač ušao 2 minute, tako da... Ništa, eto, zaslužena pobjeda domaćina i čestitam. Atmosfera ovdje u dvorani Lapovci? Atmosfera, ono, objektivno vinkovačka publika, tako da... Ništa, dobro je sve bilo, korektno, sve fair. Kratko i jasno, je li ovih plus 4 dovoljno za plasman dalje? Ma, no, futsal je čudan, to nikad nije dovoljno svega. Da li će biti plus 4 dovoljno, ne, mi ćemo tamo ići što jače budemo mogli. Isto idemo na pobjedu, nema veze, neće nas ništa. Spriječi da mi igramo nešto povučeni ili bilo šta, napadački od početka. Znali se uopće kojom ćete sastavu tamo putovati? Pa za sad idu svi, osim možda Željka Malčića, ako nađe neki angažman u nekom klubu, normalno da prioritet je da ode gdje bude bio pozvan. Danas tri nova igrača, Čuk, Malčić, Novoselac, bitne tri kvalitete više. Pa jesu. Ne može se reći, Željko Novoselac je već igrao futsal za Patiku, Čuk u Ivankovu, a Željko Malčić nije igrao nikad, ali se vidi da nikakav nije problem za njega, to snagom, vodom i svim da će može nastupiti. Iskreno, što ste pomislili u 3. minuti? Ma nisam ništa pomišljao, nešto posebno, je ono dva gola dobije šok neki, ali iskreno sam vjerovao da smo prejaki, za njih smo prejaki. I sad u ovom sastavu kako su oni došli, ne mogu reći da ćemo biti dole prema, ali mislim da je bio danas veće pucala da je bilo Vinkovcima. Ko god je bio došao, ko nije došao može samo požaliti. Dva loša ulaska i u prvo i u drugo poluvrijeme, stvar koncentracije, čega li? Stvar koncentracije i svi, o tome se konstantno priča, da se mora paziti čim se uđe početak, nema opuštanja, ali eto, ne možeš namiriti. Imali su volju i sve, i želju i na kraju se isplatila pobjeda. Mislim da je zasluženo, to je to, gost odličan i šta drugo rečemo. Vi još bolji, publika još bolja? Ma, publika je fenomenalna, šta, nemamo šta pričati. Glupo bi bilo šta reći, zamjeriti publici, neka je publika fantazija. Cijeli život, uvijek u Vinkovcima publika najjača. Objektivna Vinkovačka. Objektivna Vinkovačka, kao što je kolega Rimac rekao. Uglavnom plus 4 za Vinkovce, plus 5 za publiku, a tko će u četvrtfinale ovog sezonskog izdanja Kupa Hrvatske, doznaćemo sljedeće subote kada je na programu Kninski uzvrat. A novi Niski start na programu je sljedećeg ponedjeljka. Čekamo vas na istom mjestu u isto vrijeme. Program Vinkovačke televizije 20:00. Radujemo se novom susretu. Doviđenja.